Nažalost, ne mogu vam precizno odgovoriti na to pitanje. Ja sam vam samo rekao, dao je jednu konstataciju o stanju u Hrvatskoj vojsci koja je meni bila potpuno neprihvatljiva i iz tog razloga pitao sam načelnika glavnog stožera da on potvrdi ili negira to što je Milanović rekao i tu dolazi do tog problema. Ali sadržajno ja vam to neću iznositi, niti sam ikad to radio, to su stvari koje se događaju iza zatvorenih vrata, kao što vam neću ni prepričavati tu svađu koja je izbila između mene i Milanovića, nek to čine njegovi trbuhozborci. To oni jako vješto rade, vidim da brifiraju, da pripremaju teren ili kasnije lažno informiraju javnost o tome što se je događalo. Tu su oni zaista šampioni. Tu im treba odati priznanje na način na koji lažu, kako su spremni uvrijediti drugoga, kako su spremni manipulirati i obmanjivati, to zaista već dugo nisam vidio. Predsjednik je govorio o nekakvim psovkama, ako sam dobro shvatila, koje je pisao vama, ako Ba nije bilo psovki, ali bilo je međusobnih teških riječi. On je naučio druge častiti pogrdnim izrazima, pa možda neke može, ali kad sam ja u pitanju, ja mu to vratim. A posebno mi je to bilo važno jer smo bili izvan javnosti, dakle u jednom zatvorenom prostoru i nisam naučio da me u zatvorenom prostoru bilo ko, dakle na takvoj vrsti sastanaka, tretira na način kako je on to pokušao. Dakle, to on može raditi sa svojim suradnicima, ja ne znam kako je on upravljao SDP-om, kako danas vodi ured predsjednika, ali da može s drugim ljudima s kojima si nije blizak razgovarati na način na koji je on zamislio da može, ne može. To sasvim sigurno. Pa je, da. Pa ne znam, morate njega pitati. Dakle, ni jednu raspravu, ako ste primijetili, nisam otvorio ja. Ni jednu ovu razmjenu ili uvreda ili mišljenja nisam otvorio ja. Koji su njegovi motivi? Koja je to vrsta patologije? To ja zaista ne znam. To pitajte njega ili nekog koji je njemu blizak. Nemam pojma. Što kažete na taj njegov diskurs? Dakle, ja sam rekao da ste razgovarali kao da imate tu retov sindrom, pa je rekao da bi ga manje iznenadilo da ste se skinuli u tardanice nego A što sad, Sabina, što biste vi sad htjeli? Da ja odgovaram na isti način da imate atraktivan prilog. Neću vam to raditi zato što je to loše. Rekao sam na početku. Hrvatska danas ima strašno puno problema. Mi opet imamo 7000 bolesnih, 50 mrtvih. Mi moramo prilagoditi svoje institucije sada novom režimu rada. I sada ova vrsta polemike, ova vrsta natjecanja u uvredama, pa to je potpuno besmisleno. I normalno je da su ljudi onda na nas ljuti. Ja u tome neću sudjelovati. Ja sam morao se obraniti od onih laži koje je iznio i uvreda, ali neću vraćati na isti način. Jer jednostavno, neka ga narod gleda, ako ga narod takvo ga voli, pa neka si ga uzme, ali neće ih odvesti u dobrom putu. Predsjednik je govorio da ste vi 4 sata imali sinkopov, vi tvrdite ovdje da ste imali neugodnu prepirku i da ste nakon toga progovorili što je bilo po njemu za kavez. Dobro, to smo već riješili, odgovorio sam već na to pitanje. Dakle, morate znati da odbor za obranu jest područje u kojem predsjednik Sabora svakako ne bi trebao voditi glavnu riječ, niti ju je vodio. Tu su predsjednik Republike, predsjednik Vlade, ministar obrane, načelnik glavnog stožera, tu su osobe koje se bave sustavom obrane, a ja kao čelnik Hrvatskog sabora, tamo sam nazočan i u onom dijelu koji je zanimljiv za Hrvatski sabor dajem svoj doprinos. Naravno da ne sudjelujem u onom dijelu u kojem nemam što reći, a što su rekli oni koji su u tom dijelu meritorniji i koji više imaju informacija i znanja od mene. Međutim, kada me nešto zanima, onda postavim pitanje. Dakle, to nije bila sinkopa, nego je bilo pristojno slušanje drugih ljudi koji sudjeluju na sastanku. On to ne razumije zato što kontinuirano priča, a kad ne priča on, onda upada drugima u riječ. I onda one koji su pristojni, koji slušaju, evo, tretira na ovakav način. Ali u trenutku kada me je pokušavao spriječiti da govorim, kada me više puta uvrijedio, pa naravno da sam mu odgovorio. Pa što biste vi napravili? Pa poznajete me već svi dovoljno dobro, ne započinjem kavge prvi, ali vraćam kada me se dira.
Evo. Upitio bi još predsjednik komentirao slučaj bivše ministrice Gabrijele Žalac. Sada me zanima hoće li nositi članica predsjedništva HDZ-a i članica stranke uopće? Kako je stav stranke? Pa čekamo da vidimo kakva će biti odluka suda. Nakon toga će stranačka tijela zauzeti svoje stavove. Znate kakva je bila praksa, vodit ćemo se i... Ako se odredi sad istražni zatvor od mjesec dana? Imat ćemo vrlo skoro nakon odluke suda, vjerojatno sastanak stranačkih tijela i onda ćemo donijeti odluke. Ne mogu vam, nisam ja taj koji u ovom trenutku može dati tu informaciju jer odluka nije donešena, ali znate kakva je bila praksa do sada. Evo imam ja još jednu stvar, ovako jednu laganu temu, u ovim sistemnim brojkama je sve primjerena reprezentacija danas i nedjelju, evo vaša očekivanja. Pa mislim da nema ni jednog Hrvata koji ne želi pobjedu, koji želi da Hrvatska odigra dobre dvije utakmice, prva Malta, onda Rusija. Vjerujemo u Vatrene, uvijek su, kada je bilo najteže, dali najviše od sebe i pobjeđivali, tako da i sada trebaju nam dvije pobjede. Veselim se posebno utakmici u Splitu, sigurno će biti izvrsna atmosfera na Poljudu i vjerujem da Hrvatska prolazi. Poruka Vatreni, igraju vatreno i pobjeđuju. Hvala. Hvala vam.